nikad ni bili protiv toga, to se zna. Grad Umag nikad nije bio protiv toga već 20 godina da se otpad vodi na Kaštijun. Od 2007. godine ja to govorim, ali mediji tada nisu htjeli slušati. Znači, mi smo protiv toga da vozimo smeće na Kaštijun. Bravo! Zeleni odred je, se bori pravnim sredstvima protiv toga. Aktivizam je jedno, ali aktivizam i prosvjedi, ukazivanje na pogreške, na nelegalno donesene odluke do sada nisu dali rezultate jer se politika uvijek našla način kako će se pokriti. Naš generalni stav, što bi vi poručili u stvari svim današnjim predstavnicima komunalnih poduzeća koje će doći na sastanak? Jako, jako veliko pitanje. Prvo je jedan odgovor da se jako malo kod nas nešto radi i poduzima. Mi ćemo se ovdje svi razboliti, emo divlji svinja, emo smeća, cijela Istra odlaže ovdje smeće, to mi ispaštamo premanturci, medulinci, banjolci, svi, cijela Pula, nema ko ne ispašta. Ovo se treba zatvoriti i na drugi način, odvajanje smeća u cijeloj Hrvatskoj. S obzirom da grad Pazin i grad Buzet imaju jedinstveni stav, pa evo možda da se zajedno obratimo. Prvo bih htjela reći svoje osobno ime, da mi je izuzetno žao što se ovdje nalazimo. Moja prirodnija pozicija bi bila stajati ovdje s vama, jer sam kao oporbena vijećnica glasala protiv Kaštijuna i zapravo svima nam na naplatu sada dolazi jedan sustav gospodarenja otpadom koji je sve samo ne sustav. A da treba riješiti, treba, samo je pitanje po kojoj cijeni. 570 kuna koliko košta tona sad na Kaštijunu ili 1700 kuna po toni koliko traži pripust je velika razlika. Građani grada Buzeta ne žele plaćati tuđe političke, gospodarske i kadrovske promašaje. Solidarni možemo biti do neke mjere, ali prije nego počnemo razgovarati u Kaštijunu, očekujem da se definiraju debalansi koje pulski vodovod već 20 godina ima prema potrošačima istarskog vodovoda iz Buzeta. Pa evo, ja ću reći u ime radne skupine za civilni nadzor na tvrtkom Kaštijun da smo mi tijekom svih ovih havarija bili dnevno obavještavani o stanju kao što je javnost bila, ali u petak smo evo uputili i dopis tražeći konkretne informacije, zato što evo podržavam ovaj skup, mislimo da mještani okolice Kaštijuna ne bi trebali biti ti koji će trpiti najviše posljedice i očekujemo od ovog sastanka da svi jednako preuzmu odgovornost za ovu situaciju, zato što jednostavno nije pošteno da se na otvorenoj plohi sljedećih 30 dana odlaže komunalni otpad. Znamo kakve to posljedice će imati za okoliš i neugodni mirisi i lebdeći čestice čiji sastav još uvijek niti ne znamo. Tako da evo apeliramo da se što prije sklope ugovori, da se otpad počne odvoziti negdje drugdje. Znači da se ne čeka tih 30 dana koliko je dopušteno ugovorom. Zašto bi sad čekali 30-40 dana ako to možemo već sutra i neka svi jednako preuzmu i financijsku i drugu odgovornost za ovu situaciju. Možda smo evo očekivali da ćemo biti pozvani na ovaj sastanak, nismo. Dobili smo informaciju da će nam odgovoriti na naše upite nakon ovog sastanka. Nekako nemam baš ja osobno puno povjerenja da zaista svi znaju što rade u ovom trenutku i mislim da mještani općine Medulin i okolice imaju s punim pravom biti ljudi i bijesni. Problem Kaštijuna nije nastao jučer, svi smo upozoravali i prije nego što se počeo graditi i o lokaciji i o tehnologiji, tako da ovo u stvari samo sada u stvari ovo je samo potvrda da su i građani i udruge i cijela javnost imali pravo kad su se danas će biti svi gradonačelnici istarskih gradova iz kojih dolazi zapravo svo to smeće i višak smeća koji se svaki dan slijeva u Kaštijun. Šta bi oni trebali poduzeti? Pa mislim da bi trebali preuzeti odgovornost što se tiče povećanja cijena, znači to je realnost, Kaštijun je u dugovima, zbrinjavanje otpada negdje drugdje košta i sad je vrijeme da po onom omjeru koliko koja jedinica lokalne uprave stvara, da preuzmu odgovornost i za tu cijenu.